zemljo Judina, nipošto nisi najmanji među kneževstvima Judinim, jer iz tebe će izaći vladalac koji će pasti narod moj Izraela, čitamo u Matejevu evanđelju. Predraga braćo i sestre u Kristu Isusu, dragi ljudi dobre volje i iskrena duha. Uvijek kad izgovaramo ime grada Betlehema, naša srca preplavi toplina, jer se u mislima rađaju slike betlehemskih jaslica u kojima se nalazi maleni Isus, naš novorođeni kralj, a oko njega svi oni koji su svjedočili tom skromnom događaju, koji u sebi nosi svu veličinu neizmjerne Božje ljubavi prema čovjeku, događaju koji je temeljna prekretnica u odnosu čovjeka i Boga. Bog je postao čovjekom, utjelovio se u ljudsku zbilju u krilu bezgriješne djevice Marije i tako nam postao jednak u svemu, osim u grijehu. Ovim jedinstvenim događajem nebeski Otac objavio nam je u Sinu svome, jedinorođenom, u sili i snazi Duha Svetoga sebe samoga i nas pozvao da odgovorimo na tu ljubav i brigu Božju. Kako ćemo odgovoriti? Prije svega vjerom koja nas vodi do betlehemskih jaslica u kojima prepoznajemo Isusa, Sina Božjega, da mu se poklonimo i hvalu mu iskažemo. Na taj način i sami urastamo u događaj spasenja i postajemo dionici one slave koju je Bog po Duhu Svetom obilno izlio u naša srca. To duboko iskustvo vjere otvara nam srca kako bismo pridruženi spasenskom dolasku Isusa Krista u tijelu primili izobilno dar života i svijest da pripadamo Bogu, svome Ocu i Stvoritelju. To je naš kršćanski identitet koji nas oblikuje u našem vremenu i prostoru u kojem živimo i kojega oplemenjujemo vrijednostima kojima nas uči Krist Gospodin. Naravno da svijet, ljude i neka kretanja oko sebe promatramo i doživljavamo sa zabrinutošću i zebnjom. Naime, živimo u vremenu kad se u ime slobode i individualnih prava nastoji oslabiti i relativizirati svaki identitet, osobito onaj kršćanski. Postala je to neprestano ponavljana ideja današnje europske političke i društvene javnosti, koja se gubi u pohlepi i nemoralu, koja se guši u iskrivljenoj slici čovjeka, kojega se hrani zabavom i bjesomučnim trošenjem materijalnih dobara. Sasvim je logično da u tom načinu života nema mjesta ili ima malo mjesta za kršćanski brak, za obitelj, za rađanje i odgoj novih generacija, za istinsku požrtvovnost i kršćanski humanizam. To je požar koji uništava i pali sve sveto i vrijedno do čega dođe, sličan ratovima koji su se vodili ili se i danas vode u svijetu. No na tom zgarištu niču i novi identiteti koji ne prihvaćaju vrednote nastale na humusu kršćanske kulture i tradicije i tako daju naslutiti neka nova vremena u kojima će se ne bez velikih teškoća moći njegovati sustav kršćanskih i opće ljudskih vrijednosti, bilo u osobnom, bilo u društvenom životu. Ne gledati na te pojave realnim promišljanjem znači biti plitak i neosjetljiv za budućnost svojega naroda i vlastite kulture. Osobite opasnosti naslućuju se iz razvoja i upotrebe umjetne inteligencije, koja u mnogo čemu može služiti čovjeku, no prema riječima nekih stručnih ljudi koji su se u tom području cijeli život iskazali, upravo otuda mogu se pojaviti najveće prijetnje čovjeku u ne tako dalekoj budućnosti. Nekritički entuzijazam naspram tim stvarnostima pokazuje vrlo nisku razinu odgovornosti mnogih ljudi koji imaju moć odlučivanja i usmjeravanja znanstvenih istraživanja i društvenih kretanja u vremenu koje je
Svi smo svjesni da se ova i mnoga druga globalna kretanja prelamaju preko svakodnevnog života svih ljudi, osobito onih najslabijih i najnezaštićenijih, koji često ostaju bez mogućnosti boriti se za svoje vlastito dostojanstvo i istinu. Krist Gospodin svojim dolaskom u taj i takav naš svijet, čovjekov svijet, objavljuje nam nježnu ljubav očevu i njegovu brigu za sve ljude. Jest da ga maleni i neznatni puno lakše prepoznaju, jer su osjetljiviji za njegov način ulaska u svijet. No on iz skromne betlehemske štalice poziva i male i velike da zastanu i razmisle o sebi i o svom životu. Jer on dolazi u svako srce unijeti mir i radost iskrenoga i istinskoga života u kojem veliki postaju svjesni svoje silne odgovornosti za čovjeka i svijet, a mali ne gube nadu i svjetlo u svome životu. On zove svakoga čovjeka da u njegovu dolasku prepozna Boga i da u njemu otkrije svoj poziv i poslanje koje se očituje u izgradnji vlastite osobnosti, u brizi za bližnjega i sav stvoreni svijet. On nas upozorava, osobito moćnike ovoga svijeta, da nemaju pravo na muci i skobi ljudi oko sebe graditi vlastiti svijet pun grabeži i smrti. No on u isto vrijeme nudi svoju spasiteljsku ljubav i snagu koja je nužna da se čovjek obrati od svoga zla i prione uz dobro, lijepo i istinito. Jedino on jest kadar preobraziti čovjeka i učiniti ga sebi sličnim i tako doista mijenjati svijet u kojem jesmo, a drugoga nema. Betlehem na hebrejskom znači kuća kruha. Kruh je simbol svega što je potrebno čovjeku za dostojan materijalni život, no ima i svoj duboki i sveobuhvatni duhovni smisao koji čovjeku ispunja život onim stvarnostima koje nam Bog daruje dolaskom svoga Sina Isusa Krista, novorođenog našeg spasitelja i otkupitelja. U tome leži veličina Betlehema o kojoj nam govori citirani odlomak Matejeva evanđelja. Zato, braćo i sestre, nemojmo oklijevati, prihvatiti tu milosnu ponudu koju nam Isus daruje i ovoga Božića. Pohrlimo betlehemsku štalicu i ispunimo svoje živote njegovom ljubavlju i osjetljivošću za svakoga čovjeka, jer tako ćemo ispuniti smisao vlastitoga života i postojanja, te ćemo moći dati svoj doprinos boljitku našega svijeta koji nam je Bog darovao.